prvo pitanje za tebe, vidio si prezentaciju projekta, reci nam šta ti osobno smatraš koliko je važna prevencija povreda u sportu i da nam kažeš par riječi o tome. Pa naravno da je od presudne važnosti, pogotovo što je jači rang natjecanja, jače su i ozljede, ja bih rekao, jače su neke sile koje djeluju na tebe kao Hrvaća, tako da je to jako, jako bitno. Jesi li se kao Hrvač susretao sa ozljedama pred nekakvo veliko prvenstvo, važno natjecanje za tebe? Jesam, ali evo, da pokucam, to su sve bile neke sitne ozljede koje su kroz mjesec dana uz pravilnu rehabilitaciju za liječenje. Mogu se pohvaliti da u cijeloj karijeri sam imao samo jednu operaciju i to nije bila moja krivica, ajmo reći, nego je bila čisto mehanička sila, odnosno poluga na ruku, tako da mislim da sam taj dio prevencije dobro odrađivao. Ja sam bio ko vojnik, ja bih rekao, ali svaki vrhunski sportaš je ko vojnik, ima neke rituale koje poštuje. Meni je bilo svaki dan prije doručka pola sata stretching, yoga i statičke vježbe, to su mi bili neki ritual da mogu ići na doručak umjesto footinga, a ujedno je to i dobra prevencija za dalje. Baš to trebalo biti moje sljedeće pitanje, da koliko su ti u principu treneri kroz tvoju karijeru ukazivali na važnost prevencije od povreda, znači na istezanje nakon treninga, na pripremu tijela prije treninga, da li si imao ljude koji su te adekvatno u tom smjeru usmjeravali i da li si ti to kao mladi sportaš primao kvalitetno i primjenjivao na svoj trening? Pa evo, ja bi bez ljutnje na moje prijašnje trenere, trenutno sam i ja trener, pa sad vidim u čemu je tu najveći problem. Najveći problem u trenažnom procesu je premalo vremena, odnosno treneri žele sve svoje vrijeme usmjeriti naravno na tehniku, na kondiciju i na takve stvari, na skidanje kilograma i zanemaruje se taj dio prevencije, ali kažem, mi smo individualan sport, individualno pristupamo svaki sebi. Ja sam bio upoznat od strane svojih trenera na neke vježbe, ali tu i sportaš mora biti malo i istraživač i gledat šta je najbolje za njega, slušat svoje tijelo. Ja sam tu bio sa bratom, pa smo mi to skupa radili tu prevenciju, ali kažem, uvijek je onaj obavezan odmor od 2 do 4 u jednom danu sportaša, gdje se može odraditi pola sata ili kažem kako sam ja odrađivao prije doručka. Ok, evo i sad da li još imaš možda nekakvu poruku za mlade trenere, ovaj seminar je i ova radionica i ovaj projekt cijeli usmjeren na mlade trenere. Da li imaš neku poruku kao vrsan sportaš, kao osvajač brojnih europskih, svjetskih medalja, sudionik olimpijskih igara, da li bi im ti nešto osobno poručio? Evo, što ti smatraš najvažnije kroz možda 2-3 rečenice? Pa možda, to sam ja počeo uvoditi, recimo umjesto toliko rastrčavanja, toliko tih opće pripremnih vježbi, ubaciti tipa 10 minuta statičke vježbe, one specifične hrvačke vježbe, ja bih rekao ono što nama pomaže u parteru, to je ta statika leđa koju svi zanemaruju iz razloga jer to oni toliko ne osjete, to se ne vide, to su statički neki položaji koji sam sportaš osjeti i vidi i kažem u mlađim dobnim kategorijama bi te klince trebalo osvještavati na taj način. Da je normalno da su leđa zategnuta i takve neke stvari i eto, to je to. Nemoj pameti.